hladnoću. To nikada u životu tako nešto nisam doživio. Promatraš ljude oko sebe i misliš si, Bože, neko od nas sutra možda neće biti živ. Ta misao me stalno proganjala. Ono što mi je za mene osobno najgore, to je taj snijeg. Od kojeg zazirem i dan danas, jednostavno izlazim tada li van, ni dan danas, zadnji snijeg u Splitu, ja sam sam nabio u kući. Problem je bilo odraditi akciju i sačuvati živu glavu. Ništa drugo. Jesi li livo, jesi li desno, je li navijaš za Hajduka, za Dinamo, ništa, samo idemo odraditi. Ja ovdje govorim, to su moja braća i sestre. Ko nije to doživio, taj ponos, čast, adrenalin, muškost na kraju. Posljednja operacija Maslenica, mi smo vidjeli onda neke nedostatke, a pogotovo je to prepoznao general Ante Gotovina i Damir Krstičević. Onda je posebno bio akcent na obuci, na opremi. Mi smo jako puno baš vježbali pješaštvo, suradnju sa oklopno mehaniziranim snagama. Zatim svi ostali dijelovi brigade, i topništvo i protuoklop, znači da svi skupa budemo uvježbani, koordinirani, uvezani. Imali smo određenu inženjeriju koja je nam je omogućila da sva ta sredstva i tehniku izvedemo na tako velike visine. Vi praktički imate tenkove na 1800 metara. Samo operaciju počele su naše pričuvne postrojbe zbornog područja Split. Dinarskim masivom 126. domobranska pukovnija i 6. domobranska pukovnija, a lijevim rubom Livanjskog polja 9. bojna kosa koja je tada bila u sastavu 114. brigade. Mi smo kao četvrta baš tom izviđanju davali jako veliku pažnju, jer nije pretencijozno reći da je izviđanje pa možda 30-40% uvjet uspješnog izvršenja bojne zadaće. Dijelovi 4. gardijske brigade uvode se u napad. Točnije prva pješačka bojna sa ojačanjima tenkovskim vodom, izvidničkom satnijom i dijelovima 126. brigade. Praktički preko noći mi predajemo položaje 126. domobranskom pokojnu i ostalim domobranskim postrojbima se na sinjskom dijelu ratišta i iz pokreta se uvodimo na prostor Dinare i Livanjskog polja. Uvođenjem prve pješačke bojne u operaciju Zima 94. Dobili smo preširok prostor. Znači, imali smo zadaću osloboditi veliki i mali Troglav. Nakon izviđanja uvidjeli smo da se neprijatelj priprema za izvrši kontraudar. Mi smo praktički iz pokreta kroz raspored 9. bojne HOS-a i 126. domobranske pukovnije krenuli naprijed i oslobodili još jedan 15 km prostora do sela Sajković, konkretno u Livanjskom polju i najveće visove na Dinari, Mali i Veliki Trogl. Mi smo te 94. godine imali malo vremena za sebe. I za nas je bila, mislim, prva generacija Šepurina, i za nas je bila taktička vježba Bandira. Puno vremena smo trošili na uvježbavanje i uigravanje. Mi smo u to vrijeme bili možda jedna od, ili ako ne jedina postrojba u Hrvatskoj vojsci koja je uspjela spojiti pješaka, tenk i topništvo. U samim tijek te akcije čak sam se malo i zabrinjava, jer mi smo ulazili u dubinu, u klin. Naša desna strana imala manji zastoja. Sad, koje su tamo bile postrojbe s desne strane, to ja sad i ne znam. Ali uglavnom nije napredovao onim tempom koji smo mi napredovali. Znači, konstantno mi smo sa desnoga boka bili ugroženi i sa njihovim topništvom, znači njihovim oklopom. Ja moram spomenuti, recimo, tada tu vrlo veliku važnu ulogu odigrala i žirinska satnija, jer ni tenkovi ne bi mogli izići gore. Puteva jednostavno nije bilo. Tamo gdje smo mi trebali doći, nije bilo puteva. Bili su oni šumski putevi već postojani koji su naravno bili branjeni s njihove strane i tako dalje. Tamo gdje smo mi trebali doći, uvijek nije bilo puteva. Inženjerija je tada napravila čudo. Sama ta akcija, ajmo reći izvođenja tenkova na Dinaru, naravno, nije stvar samooklopne vojne. Znači, da bi tenk izašao na brdo, potrebno je puno toga prije toga napraviti. Znači, tu je inženjerija odradila ogroman posao. Ovu pripremi cijelu tu zimu,
ti momci su kopali puteve i sa lijevu i sa našu stranu Dinare i omogućavali komunikacije, što je broj jedan u abecedi ratovanja, to je ta komunikacija koju nemaš. No. I kad su tenkovi se pojavili gore, znate kako je to psihološki bilo na neprijatelja, jednostavno paf na jedan put, konzerva od 40 tona vam je na kilometar ispred vas. Zapravo rat je dobijan na toj premisi, da se odrađiva nešto što se kao ono čini nemoguće. U vojnoj struci postoje termini ratovanje u zimskim uvjetima i ratovanje u ekstremno zimskim uvjetima. Ekstremni zimski uvjeti, to su predviđeni za neke polarne krajeve i za vrlo visoke ove planine i tako da. I nema mjesta u našoj strategiji i taktici. Međutim, zima 94 spada u akcije koje su provedene u ekstremnim zimskim uvjetima. Sredinom 12. mjeseca došli smo u podnožje Dinare. Trebali smo zamijeniti momke iz 7. brigade. Položaj je bio Glavica. Drugi položaj je bio Divljakuša i to je bilo na samom vrhu. Ne nosimo puno opreme, ne nosimo puno robe. Išli smo samo s lanč paketom i znači osobno naoružanje. Nužno da bi šta bolje se kretali. Izvršili smo smjenu sa 7. brigadom, ali smo upozoreni, nismo se smjeli opustiti, jer njima je to ubilo 4-5 momaka. Snijeg je bio sve gušći, sve veći. Mislim da ga je već bilo metar, metar i temperatura je bila do minus 20. Strašno, strašni uvjeti. Nakon drugog dana, zbog ekstremnih vremenskih neprilika i hladnoće, više nije bilo komunikacije. Dešava se jedna situacija, imamo dosta i smrznutih ljudi sa jakim, velikim zebinama i treba se čovjek javiti od ozgara, znači tražiti komunikaciju sa zapovjednikom, ali ne može i baterije su se isprazile zato što su zbog hladnoće i zbog vlažnosti opreme, ti kontakti su jednostavno se prespojili i isprazili. Treći, četvrti dan smo pokušali čak izvlačiti se, šetali smo. Sad se ne mogu sjetiti 2-3 sata i opet smo se našli nigdje. Situacija je bila strašna, psihoza je bila velika. Radile su se improvizacije, vezisti su izmišljali stvari kako dobiti komunikaciju sa zapovjedništvom. Koliko su ti ljudi bili obučeni i snažljivi, on izvlači iz baterijske svjetiljke bateriju, one 4,5 volta i spaja na ručni radio uređaj, pogađa točno plus i minus i spaja se i uspije uspostaviti komunikacijski kanal prema zapovjedniku. Nakon osvanene veze improvizirane s motorolom, donesena je odluka da se povučemo sa Divljakuše i Glavice, jer nismo mogli funkcionirati, nismo mogli ostati. U takvoj situaciji niko nije mogao doći do nas, a mi se nismo mogli izvući i tako su nas neki prozvali otpisani. Tijekom te akcije za uzimanje tog vrha, možete zamisliti kako su to uvjeti kad se taj vrh zove Divljakuša na Dinari, je počeo pada snijeg. Sad kad je pao snijeg, onda je nestao taj krajobraz, nastala jedna slika bijelila i bio je problem uoče orijentacije da se ti ljudi vrate, su na tom terenu bili prvi put. I tako da je njihovo izvlačenje se odužilo, potrajalo. Njih 50-ak je zadobilo promrzline i ozebline, te je jedan dio njih ih hospitaliziran u najbližoj bolnici. Snijeg ne volim vidjeti ni na televiziji. Toliko je u meni da ga ne volim vidjeti. Dođu prijatelji, pa skijanje, pa nešto, ali kod mene stvorio toliko odbojnost. Najžem se kada vidim na televiziji. U 22. ili 23. 12. smo došli gori. Mi smo krenuli iz Splita, bila je možda temperatura 10-12 stupnjeva.
Znači ono u polulitnjim uniformama, Spitfirice, one patike. I mi smo trebali biti zamjena rezerva trećoj bojni. Znači kad treća bojna odradi, mi ćemo ući namjesto njih, idemo dalje. U toj noći počinje padati snijeg, a to je snijeg koji je bio ono pakulja ko balota. To je bilo 40 centi do metar snijeg. I sad zamislite nas, Dalmatince, dolaziš na snijeg od metar. Ne možeš virovat dis. Sjećam se da je bila zima, strašna zima, takvu zimu ja još nisam tada, do tada bio iskusio. Tijekom noći preuzivaju se položaj 7. gardijske brigade sa spremnošću za napad na djelovanja 20.12. Satnja je prebačena 19. prosinca u selo Rujani. Oklopna bojna dobiva zadatak da se krene u tu akciju koja je bila, ajmo reći, prelomna u tom cijelom periodu, od Rujana pa sve do Sajkovića. Dobivamo zapovjed da ćemo sami sudjelovati s našom mehaniziranom pješadijom, da ćemo odraditi taj dio akcije. Međutim, to je bio ogromni led i snijeg je bio, većina nas nikad nije ni vidjela toliki snijeg da je mogla pasti, da je to su bili uvjeti za funkcioniranje nenormalni. Zapovjednik Žure zajedno sa zapovjednicima pješačkih postrojbi svaki dan više na izviđanje, onda bi se uvečer dogovarali, hoćemo li ujutro krenje ili nećemo, jer su uvjetni bili grozni. 22. uveče je do mene došla informacija da mi to moramo odraditi kako god znamo, bez obzira na vremenske uvjete. Nalazili smo se na lijevom boku oklopno mehaniziranoj postrojbi naše vojne koja je bila naš desni susjed. Tijekom ta dva dana sam od zapojnika, bojnika, zapojnika izvidničke postrojbe dobio zadaću da izvidim točno neprijateljske položaje. Sjećam se kao jučer kad mi je zapojnik bojne stavio ruku na rame i kaže: Gorane, ovo nam je važno, moramo točno znati položaje, vidiš kakav je teren, kakvi su vremenski uvjeti, ovu zadaću moramo izvršiti, bit će jako teško. Tad kao mladom čovjeku to mi je bio ogromni teret odgovornosti kada mi je neko stavio jedan veliki križ na leđa. Satnija je imala sjevernu padinu Dinare, znači šumoviti, strmi, pokriven snijegom. Znali smo da će to biti vrlo, vrlo, vrlo teško. A i dan prije toga smo mi išli u izviđanje. Mi smo sve te njihove položaje locirali. To su bile takvi bunkeri, bukve debele, oborene, zaštićeno dobro, napada je snijeg, jedna su se vidli. Mogli se prići blizu zbog konfiguracije terena, gusta raslinje, jele mlade, i tako smo se mi tu provlačili, slušali, gledali gdje su ti bunkeri, da bi ujutro bili spremni da nas ne bi iznenadili. Napadno djelovanje 3. pješačke bojne zamišljeno bez topničke pripreme napada. Znači, cilj je bio da se sve borbene grupe približe što bliže neprijateljskoj prvoj crti i da sinhronizirano sa snagama koji se nalazili na glavnom naporu krenemo u napadne djelovanje. Mi smo došli negdje oko 6,5 sati do nekih 150-200 metara u dolinu ispod tog brda Vršenjka. Moja zadaća je bila da budem na spoju između dvije pješačke satnije, između naše treće satnije koja se tada nalazila na lijevom boku i prve satnije koja se nalazila na desnom boku. Započeo sam ovu priču sa zapovjednikom oklopne bojne. Mi smo se dogovorili, znali smo da će nama biti najteže jer mi idemo takvim terenom, da oni ne kreću u akciju dok mi ne iskoristimo taj moment iznenađenja koji uvijek je prolazio. Doći što bliže položajima bez topničke pripreme. Krenuli smo 7 sati iz Sajkovića, znači kompletna dva voda ojačana transporterima. Počeo je padati snijeg, bile su velike oluje, vijavice. Ta prva crta koju smo mi znali gdje je sada postala nevidljiva. Sam dio napada izvršen je uz komunikaciju Sajkovići, Kazanci, Pržine, Ninkovići, gdje smo trebali, znači, dostići crtu paralelno sa lijevim bokom koji je držala 3. pješačka bojna, i oni su morali podrađivati polaganije jer su imali mnogo strašnije uvjete nego mi. Napad na djelovanje na glavnom naporu su započela prije nego što smo mi već zauzeli položaj za napad zbog teških uvjeta. I onda je počela paljba. I onda sam ja rekao,
neće biti dobro, propao je naš taj moment iznenađenja. Pješaci su morali doći na prve crte kroz minsko polje koje je bilo pokriveno snijegom. Tako da smo se privukli na 20-25 metara do samih njihovih položaja, odnosno bunkera koji su bili utvrđeni, i tad je nastala jedna žestoka pješačka paljba na koju smo naišli. Ja sam bio zapravo drugi koji je ranjen bio. Ja sam došao do nekih 15 metara pri četnički bunker, bio neki panj. Ja sam zalegao i tio sam, moji minobacači su već počeli raditi jer više nije bilo momenta iznenađenja. Došao sam, vadim Motorola iz džepa, ono da ću reći, i onda me metak pogodi tu i ovako odleti Motorola. A sekundu prije toga jedan moj momak stoji iza bukve, pazi ubrate, to je bilo ono ko u Rambo filmovima, praštale sa svih strana, nema ubrate, gotovo, to je to. Koji je to bio adrenalin? Znači, ne znaš gdje ideš, jer snijeg pada, ne vidiš nikog. Momci su se iz treće bojne tukli s njima na metar. I kad smo poslije njih zamijenili, kad smo vidjeli te njihove bunkere. To su bunkere koji su tvrđi od današnjih kuća šta se radi. Kad vidite šta su ti momci odradili iz treće bojne, to ne morate vjerovati. A danas, nakon 25 godina, preplave me emocije i teško mi se, teško mi je misliti na to. Uvijek se sitim Grge, kako je rekao, da ili da zovem vojnu policiju da ga vodi u zatvor ili on ide sa mnom. To mi je nekako uvijek me pritišće ta njegova rečenica, i rekao sam vam, on je poginio u ovoj akciji. Probijam im same crte i dolaska do određene pozicije gdje su bili njihovi minobacači. Smo izvršili kratku konsolidaciju, organizaciju i nastavili smo nastavak napadnog djelovanja, jer bilo je važno ne izgubiti kontakt sa neprijateljem. Neprijatelj, kad ga jednom dignete sa njegovih položaja, nismo mu dozvolili da on stane. Kad se sjetim zime, mene osobno to vrati u taj moment kada je naš suborci pokojni Petric poginja i pokojni je Rač teško ranjen poslije umora. To je zapravo bio kraj akcije. Mi smo došli do zacrtane linije i dostigli smo cilje. Stali smo i podao sam žuru da dođe sa transporterom, bio transporteru. Evo, došli smo do jedne kuće i to je bilo na križanju. I logično je bilo pretpostaviti da će oni to gađati, jer križanja su ono cilje legitimne. Pokušali smo otvoriti na vrata na toj kući, nismo uspjeli. S tog razloga smo stavili ispred kuće. Tamo je došao zapojnik žurne s tim transporterom, došao je kamion, logistike, sve. Sve gotovo, uspjeh je tu, svi smo zadovoljni. Mene su zvali pješaci u donjem delu sela da dođem, da ih uvežem, da im pokažem šta dalje radi. U tom momentu čovjek izašao na transporter vezista i rekao da je dobio dojavu da će nas gađati, da su presuškivači čuli četnike da nas vide i da će nas gađati. Nije to bilo ništa neobičajeno, da mi nismo navikli na te stvari, ali znali smo, ipak se moramo ono zakloniti. Kako sam poznan od pješaka dole, makao sam se i nakon jednog 30 metara sam punio okvir od puške i dopilotirao ta granata. Me sretna, ubila smo tu euforiju pobjede na moment. I to je poginio pokojni Neven Petric i ranio 4-5 momaka, a umra je Rač. Nažalost, zato me to propanja, kad se sjetim te operacije. Znači, iako je bila izuzetna pobjeda, nije se bilo veselje jer izgubili smo suborce i jednostavno utjecalo je na ljude. I dan danas kad dođu tu na poprište ovoga svega, emocije prorade, pobjeda koja je izvojevana u strašnim zimskim uvjetima, jednostavno na koji ljudi većino nisu ni navikli, tako da nas suborce sigurno hvata jeza same pomisli što se tada tih dana događalo. Prorade emocije, prorade jednostavno naježite se i
to onaj koji prošao nikad neće zaboraviti. Koliko je ko bilo teško. I uvjeti abnormalni, toliko si ponosan na sebe, na svoje prijatelje koji su bili oko tebe.